Dijeste mi rakovi moji, ovdje imamo jedno ljubavno čitanje za cijeli četvrti mjesec, naravno pogledat ću dvije glavne energije sa kojima se ovdje sve osprema, ali što se tiče ovoga opisa meni ovo zrači dosta pozitivno, zrači mi kao da će se ovdje početi razgovarati u tim odnosima malo više i rješavati neke vaše probleme, neke vaše sitnice koje su vam na pameti sa vašom osobom, ili nešto što ona mora riješiti sa vama sve ovisi sa koje ste strane, možete biti sa strane osobe A ili osobe B. Tako da, ajmo se lipo fokusirati i pronaći se u cijelom tom čitanju. Jako je bitno da pronađete divanje je identitet na kojoj strani. Dobro, ovdje imamo kartu zvizde i imamo s <laughs> svit. Ok, ovo je vrhunska kombinacija. Ovdje se ulazi u cijeli taj opis sa energijom preporođaja. Ajmo nešto obnovit, ajmo nešto rišit, ajmo upalit tu iskru u ton odnosu, ajmo ići prema pozitivnijem smjeru, ajmo završit sa starim ciklusom, ajmo započet nešto novo, ajmo imat malo više mogućnosti, ajmo se otvoriti jedno prema drugome. Ali ovo je sve za taj preporođaj, ovo je sve za to da se nešto da se nešto razjasni, da se riši nekakva stvar koja je možda činila do sad ovu kartu zvizde naopako. Šta bi govorilo kao da se gubi recimo konekcija, gubi se strast, gubi se nada, gubi se inspiracija, motivacija. Tako da ovo je sve za tu obnovu. E sad, ajmo vi šta ovdje imamo. Imamo na sredini taj hierofant i on veže cijeli ovaj opis Osobu A vidimo sa lijeve strane kao kraljicu kapova, naopako osoba B desna strana desetka kapova. E sad, ja moram ovdje napomenuti da mi osoba B dolazi sa malo više konekcije. Osoba B kao da je potpuno otvorena sa svojim emocijama i želi početi rješavati ovaj odnos, dok osoba A sa kraljicom kapova je malo na svoju ruku, malo je na svoju stranu, ima neke svoje emocionalne ispade, ima malo nestabilnosti u toj emociji, vrlo moguće da čak ni ne pokazuje najbolje svoju emociju, ali osoba B je poprilično otvorena i dalje. Hierofant na sredini mi govori da se radi o tradicionalnim partnerima, radi se također o tome da se želimo osjećati u odnosu malo sigurnije. Neko u tom odnosu se želi tako osjeća, ko bi to bila onda, vjerojatno osoba B. E sad, vidim ovdje da osoba B želi komunikaciju, želi um, se malo približiti osobi sa dvicom kapova i početi rješavati njihove nekakve tegobe. To se tiče prekida, tiče se nekakvih bolova koji se stvaraju. Ovdje se također i traži oproštaj ili ti za neku scenu koja se dosad dešavala ili za nekakvo ponašanje koje osoba A dosad nije tila promijeniti. Smrt naopako mi govori o nekakvim njenim paternima sa tom princezom štapovan naopako, Paterni bi bili nešto poput gdje je osoba ne samo na svoju ruku, ali malo je spontanija. Kao da ne da, da se vrši nekakva kontrola nad njom, e, pomalo je pobunjenik na svoju ruku. Ovdje pričamo o devetci pentakli prema gore, što mi govori da u ovoj energiji tih paterna gdje se osoba A ne želi transformirati ili se nije tila transformirati do sad, ovdje se radi najviše o neovisnosti, znači o njenoj slobodi. Ona barem ima takav stav da bi ona trebala biti m, ta koja vodi računa i brigu sama o sebi, a ne neko drugi o njoj i da joj govori kako će i šta će. Devetka pentakli mi priča o da, ovdje ima pozitivnih stvari, ali ima i tih negativnih, znači to nešto negativno vidi barem osoba B, jer ova njena neovisnost od osobe A je nešto što u njoj trigera ili ljubomoru ili posesivnost ili je to jednostavno boli, boli je što ova osoba A čini stvari bez da razmišlja kakve to ima recimo posljedice na nju. Dvico što vam je ovdje govori da se traži taj napredak. Traži se kroz analizu, kroz rješavanje nekakav cilj. Taj cilj bi bio uh, pravi odnos, brak veza, stabilni odnos, stabilniji brak. I također da te bitne vrijednosti imaju veći fokus, ajmo se fokusirati na ono šta je bitno, a ne na ono šta nije bitno. Tako da, to mi je ta neka generalna opća energija između ovih dvoje ljudi šta nas se ovdje nalazi i stvarno se želi krenuti u taj novi ciklus, stvarno se želi obnoviti ta iskra, želi se obnoviti cijeli taj odnos. Ja bi iskreno rekao da osoba B je ta koja pritišće na tu komunikaciju ovu osobu A, koja je malo, ja ne bih rekao da ona radi neke prkose, nešto tako u tom smislu, ja bih rekao da ona više ima taj neki svoj pattern. Ovdje vrlo moguće imate posla sa nekim koji je u vatrenom znaku, pogotovo strijelac, ili ako nije to, može biti u poznaku, može biti također da je jednostavno to ta neka karakteristika ili način kako ova osoba A vodi odnose iz nekog svog razloga i ne želi to promijeniti ili nije tila do sad to transformirati. Osoba B je pritišćena na tu transformaciju jer želi sa njom sigurnost. Desetka kapova to je energija poput najveće konekcije. Ajmo u dubinu, ajmo ne biti toliko površni, ajmo ne biti bit ono što su svi ostali. Ajmo stvarno biti tu samo jedno za drugo. Tako da, ja ću se ovdje povisiti karte i vidit ćemo te korake. desetka štapa naopako zajedno sa princezom mačeva vam naopako dobro znači ovdje se argumentira oko ispuštanja nekih dodatnih stvari u njihovim životima pusti ovo pusti ono završi s tim završi sa onim ovo nešto je dodatna odgovornost koja nam nije potrebna u odnosu ta odgovornost ili to nečemu čemu god da se posvećuješ dosad to nešto čini težak odnosno to nešto je dodatna briga koja na jednostavno tu ne treba. I oni argumentiraju oko toga, oni argumentiraju oko ispuštanja tih štapova, šta je to, ko ode vuče ovo nešto na leđima. Šta je to, koja je to još dodatna odgovornost koja se tu nalazi, ili nekakva zanimacija, ili nekakva, može biti... Druga osoba, ne bi nužno rekla u romantičnom smislu, može biti da recimo osoba A sa to svojom neovisnošću recimo previše izlazi, druži se sa drugima, umjesto da se malo više konektira sa osobom B koja i želi tu konekciju, ona želi to partnerstvo, ona njoj je ovo slama srce. Tako da, da, imamo te argumente oko toga. <laughs> Istina, sve karte su popadale. Evo ja ću ovo lipo namjestiti. I ajmo dalje kako nam je ovo bilo. Da. E sad, je li ovo bilo? Je, bila je prema dole, dobro. Znači, idemo dalje. Da, kraljica štapova. Um, Ode se mora ispustit. Ode se radi oko ispuštanja nečije... Nečije gega radi se oko ispuštanja nečijih izlazaka, e, neko želi da druga osoba bude manje, da se malo manje prikazuje, ajmo reći, kao da se malo manje ističe. To može biti tipa ako imamo nekog pojedinca koji, šta ja znam, kako bi ja ovo objasnio, <clears throat> neko se ističe svitu, neko se prikazuje svitu, neko se želi pokazat, neko... Neko je kao taj neki plesač koji je u centru pažnje i kao da malo možda i pati za tim da bude u tom centru pažnje drugih ljudi da se ističe kao da se to trija ispustiti mislim da je to taj dodatni teret neko želi da ova osoba bude malo manje pristupačna od drugih ljudi da ovdje imamo kraljicu pentakli znači kraljica štapova kraljica pentakli isto tako ono što se ovdje razgovara je da osoba bude malo stabilnija pogotovo što se tiče svojih emocija što se tiče financija da ne bude toliko rastrošna um, isto se traži da bude malo više te feminim energije u njoj kao da bude malo više njegujuća prema osobi b da drži taj odnos i kontrolu nad tim odnosom. <laughs> da, imamo cara. Carna ovdje gorio o energiji, budi malo više vođa tog odnosa. Budi neko ko je stabilan tu, neko ko vodi to kraljevstvo, neko ko vodi tu ljubav, taj odnos. Neko ko <clears throat> Kako bi rekao, neko se drži tih pravila, neko se drži tog zakona njihovog odnosa. Da. Ja ću ovdje povući još jednu kartu, čisto da nam razjasni pod kojom generalno energijom ovo sve završajem. Ili ti koji detalj još ovdje moramo znati. Devetka kapala naopako zajedno sa sedmicom, mačeva naopako. Da, ovdje u toj kombinaciji ja bih ovo jednostavno razjasnio Ajmo završit sa našim igricama, ajmo završit sa tim, ono, sa tom igricom poput mačke i mišadi, neko stalno nekoga ganja, neko se stalno trza i biži. Ajmo završit sa lažima, ajmo si razotkrit istinu prestani se praviti nešto šta nisi, prestavi se praviti da je ovo sve u redu. I ajmo napraviti taj naš unutarnji rad na tom odnosu, ajmo poradit na tome. Ajmo se pokušat malo jače konektat, ajmo otići u tu dubinu. Jer pari mi se kao da ode osoba B, ima malo doživljaj da je taj odnos otišao prema plitkosti. I pričamo ode o desetci kapova, s tim da je desetka kapova najviši cilj u vodenom elementu, najveća dubina, ona tu dubinu želi. Ona to želi sa osobom a Osoba A tu dubinu ne daje. Pogledajmo, kraljica kapova naopako ne daje to. Da, tako da ode se plitkost rješava u tom odnosu. Plitkost. I ja nisam tu da ikome sudim, ja samo jednostavno govorim ono što mi karte govore i kakav feeling za to imam, intuitivan. Ako ste osoba A, onda znate šta osoba B ovdje očekuje. Ako ste osoba B, onda je ovdje sve jasno. I et, vidit ćemo u sljedećim čitanjima šta će još tu sve biti. Svakako, želim se najbolje, držite mi se, čuvajte mi se, samo jako, samo hrabro. Vidimo se.